Zakon je tehnički, organizira se upravno sudovanje, upravni sporovi na jedan racionalniji način i pojeftinjuje. Sve mora pojeftiniti pa i ovo sudovanje, a stvarno je nelogično da imamo taj raskorak između kaznenog postupka na općinskom sudu kome sudi jedan sudac i upravnog spora na istom, na sudu iste razine kome sudi vijeće od tri sudaca bez obzira na veličinu spora. To je savršeno nepotrebno. Sudaca nam fali, a pogotovo u situaciji kad su upravni sporovi opterećeni, upravni sudovi opterećeni na način kao što naši jesu, manje biti neće jer se kompletna situacija ne popravlja, ekonomska prije svega, prema tome ljudi će se i na ovom dijelu suditi vjerojatno više i nego što je to bilo do sada. Neke od odredbi su zanimljive i mislim da bi o njima trebali ponešto reći. U članku 3 govori se o situaciji kad je nepotrebna rasprava, dakle kad se na temelju utvrđenih činjenica aplicira pravo bez rasprave u kojoj bi sudjelovali sudionici. To je sasvim u redu ako sudionici sami slože s tim. Dakle, ako sudionici procijene da stvarno nema smisla gubiti vrijeme i energiju, da su svi dokazi takvi kakvi jesu i prepuštaju sudu jednostavno da odigra ulogu arbitra u takvoj situaciji. Međutim, kad sud ocjenjuje da je to tako, a bez pristanka zainteresiranih stranaka, nisam siguran da je to dobro i za sud i za te stranke. Naravno, moguće su i zloporabe, ali da ne govorimo o tom, naši suci ne rade zloporabe, ali moguće su i pogrešne procjene. Mislim da bez pristanka zainteresiranih strana se to ne bi trebalo raditi. U članku 16 pojašnjava se nomenklatura naziva unutra, pa se odluka mijenja riječju presuda i tako dalje. Neko je očito u prethodnom tekstu zakona pobrkao elementarne stvari. Sudska presuda i sudska odluka nisu neminovno isto. Naravno da je i presuda vrsta odluke, ali to definitivno nisu sinonimi, ne znam ko je to bio pobrkao prije, neko jest, sad se to ispravlja i dobro da se ispravi da zakon bude jasniji jednostavno. Članak 17. je po mom mišljenju sasvim upitan. Ovako kako ga je formulirao predlagatelj, u upravnim sporovima svaka strana podmiruje svoje troškove. Hrvatski laburisti misle da se na taj način građane pojedince stavlja u određeni položaj, da im se u dobrom dijelu onemogućuje pristup uopće sudovanju i pristup pravdi u ovim slučajevima. Teško će se odlučiti i građanin koji je sasvim u pravu i koji zna da je u pravu i potvrdili mu i advokati i eksperti da je u pravu, teško će se odlučiti ući u postupak za koji će morat svoje troškove snositi sam. A u pravu je. Ne vidim opravdanosti takve odredbe. I u članku 18 molio bi da mi se to objasni ako je moguće. U stavku 1 stoji da će upravni sporovi pokrenuti do dana stupanja na snagu ovog zakona, dovršit će se po odredbama ovog zakona, osim kad je ovim zakonom drugačije određeno.
Ne otvara li to mogućnost prigovora za retroaktivno djelovanje zakona i komplikacija eventualnih tužbi i troškova države u takvom postupku? Jer ako je postupak pokrenut, ne samo sudski, nego i bilo koji drugi postupak kojim se vlast i država bave, ako je pokrenut po jednom postupku, pa je u međuvremenu donesen drugi postupak, u pravilu se nastavlja po onom propisu po kojem je postupak pokrenut. Mislim da bi ovdje to trebalo tako stajati iz jednostavnog razloga da izbjegnemo moguće komplikacije do kojih bi mogli doći. Hrvatski laburisti podržat će ovaj zakon jer ga smatraju unapređenjem postojećem sustavu. Hvala. Hvala i vama. Imamo jednu repliku na vaše izlaganje. Ana Lovrin, izvolite. Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče. Evo kolega Vuljanić, pa nije dobro stvari sasvim simplificirati. O tome smo govorili mi i u raspravi o prvom čitanju. Naime, možemo razgovarati o tome da se izmjeni zakon na način da u prvom stupnju određuje, da u upravnim sporovima određuje sudac pojedinac. Ali simplificiranje da se to izjednačuje sa Zakonom o parničnom postupku, odnosno sa kaznenim postupkom u kojem također odlučuje sudac pojedinac, u upravnim sporovima je nešto drugačija situacija. Naime, u upravnom sporu pred suca dolazi pravni problem koji je već dva puta rješavan i gdje je građanin bio pred stručnom osobom, dakle u upravnom postupku. U Zakonu o parničnom postupku prvi puta građanin dolazi sa zahtjevom, sa tužbom za ostvarivanje svog nekog prava prema nekom drugom građaninu, a ovdje se radi o odnosu građanina prema državnome tijelu. On je jedan puta bio, stručna osoba je određivala u žalbenom postupku, dakle očito se radi o jednom složenijem pravnom problemu u kojem je zakon odredio da građanin ima pravo pristupa sudu i da traži sad od sudca kao kvalificiranog da odredi. To je možda bio racio zašto se u Zakonu u upravnim sporovima ovim postojećim tekstom odredilo da to bude sudsko vijeće. Ne zaboravimo da jedna cijela grupa domaćih i inozemnih eksperata dugo godina radila na pripremi toga teksta zakona i da je vjerojatno neki razlog postojao. Zahvaljujem. Imamo odgovor na repliku. Nikola Vuljanić, izvolite. Slažem se kolegice, ono što dođe na upravni sud to je zapravo treći stupanj odlučivanja. Već je u dva stupnja, prvom i žalbi, bilo pred nekim organom, svejedno kojim o kom se radi. Međutim, i dalje mislim da je savršeno dovoljno da u prvom stupnju ovog odlučivanja, dakle trećem, jedan kompetentan sudac može odlučiti da ih ne treba tri. Konačno, ukoliko se na to izjavi žalba u sljedećem postupku, će ih biti tri pri Visokom upravnom sudu. Hvala.